Na sabranju su razmatrana brojna pitanja iz života mitropolije i naše povijesne crkve, a posebno u vezi nedavno započetih pregovora između vlade i mitropolije i eparhija Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Sveštenstvo je, pozdravljajući dijalog između crkve i države, izrazilo jednodušnu podršku rešenju postojećeg problema sa nadom da će vlada i Skupština Crne Gore prihvatiti uklanjanje iz pravnog života spornih odredbi kroz predložene izmjene i dopune Zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju crkve i vjerskih zajednica. Iskazana je posebna blagodarnost vjernom narodu Božijem u Crnoj Gori, koji je na litijama posvjedočio svoju iskonsku vjeru u Boga, ljubav prema crkvi i žrtvu u odbrani svojih svetinja. Istaknuto je da je naš narod istinski dar Božiji u ovom vremenu. Obavještavamo pravoslavne vjernike i sve ljude dobre volje, učesnike krstonosnih litija, da će Mitropolija Crnogorsko-Primorska kao odgovorna duhovna institucija, kojoj je na duhovno staranje povjeren pravoslavni narod Božiji, ispoštovati odluku nadležnih državnih organa u vezi prijeteće epidemije. S tim u vezi, Mitropolija će do prestanka tih mjera privremeno obustaviti održavanje litija četvrtkom i nedjeljom, ali ćemo se moliti Bogu iscijelitelju svake bolesti i nemoći za zdravlje svih u Crnoj Gori i iscijeljenje oboljelih u svijetu. O daljim koracima vjernici i javnost će biti blagovremeno obaviješteni. Na kraju, vjernima i svima ljudima dobre volje upućujemo riječi utjehe i ohrabrenja uz podsjećanje da su se kroz istoriju crkve i ljudskog roda pojavljivale brojne i slične ovoj epidemiji i bolesti, ali da su one sa molitvom i Božjom pomoći prevazilažene i iscjeljivane. Nema nikakve sumnje da će tako biti i ovoga puta, stoji u saopštenju.